HSS danas s ponosom zbraja rezultate. Osigurali smo 14 milijardi kuna za poljoprivredu i selo. Otvorili smo preko 1100 novih gradilišta. Uložili smo 20 milijardi kuna u razvoj općina i gradova, što je 135 godišnjih proračuna Sisačko-moslavačke županije. Nastavljamo izgradnju autoceste Zagreb-Sisak. Proizvodnja domaće hrane i njen plasman u turizmu naš je izborni program. Imamo 2 realna cilja, zdravu obitelj i zdravo gospodarstvo. HSS i Marijana Petir. Odgovornost i rezultati.